Pozdrav ekipa, danas ćemo vježbati judo padove. Imamo 4 vrste pada koje ćemo proći postepeno, ali najprije da vam kažem jednu važnu stvar, a to je, molim vas, nemojte vježbati te judo padove na krevetu ili kauču. Stavite si nekakve ležaljke ili spužve ako imate, ali nikako na krevetu. Jer nije baš sigurno, može biti opasno i za vrat i nije dobro. Znači, kad stavite neke ležaljke na pod ili spužve, ovisi kako ko šta ima, možemo krenuti. Prvi judo pad je pad na leđa. Radit ćemo s male visine, nemojte se ni vi doma bacati s velike visine, jer neće biti dobro, neko ćemo ostati bez zuba i slično. Tako da, što manja visina. Prvi je judo pad, pad na leđa ili u shirouken. To izgleda ovako, ja ću vas leđa da možete vidjeti. Čučnete i padnete s rukama na pod. Dlanovi moraju biti otvoreni, ruke moraju biti spružene i najbitnije kod toga je da vam je brada na prsima. Znači, bradu na prsa i bacite se na leđa sa otvorenim dlanovima. Nikako ovako ili na laktove, jer možete slomiti lakat, ručni zglob, rame. Tako da morate to paziti. Znači, još jedno. Brada na prsa i s otvorenim dlanovima na podlogu. Okay. Idući pad nam je pad u stranu ili yoko ukemi. Također, kao što smo kod ušira ukemi, isto ruke lijepo ispružili s dlanovima prema podu. Istu stvar radimo i bočno. To izgleda ovako. Nemojte se ni vi doma bacati s velikih visina, jer tu bi bilo svašta. Ok. Padate znači na cijelu ruku. Cijelu unutarnju stranu ruke i otvoreni dlan. Nemojte savijati šaku ili padat na ručni zglob ili na lakat ili rame, nego lijepo ispružite ruku i ruka mora biti pod kutem nekih od 45 stupnjeva. Zašto je to bitno? Jer ako padnete ovako, možete poštetiti rameni zglob i onda to nekako nije dobro. Znači, još jednom, noge, kad vam padnu, pazite da vam ne padnu ovako ili ovako, nego lijepo razdvojeno. Znači, još jednom. Padate na bok, cijelu bočnu stranu tijela i otvoreni dlan ruke. Treći pad je pad na cijelo tijelo. To tako najčešće svi padamo kad smo vani, trčimo, skačemo, pa da bi mogli sami sebi nekad pomoć. Ovaj pad je jako dobar za dočekat se da se ne slomi ruka ili zubi, nos i tako dalje. Kod ovog pada je bitno da padnete također na unutarnju stranu ruke i otvorene dlanove, i ako možete lagano glavu okrenuti na desno ili na lijevo da vam nije lice blizu poda. To izgleda ovako. Ok, sa glavom sa strane, to izgleda ovako. Kad padnete, tijelo vam ne dotakne pod.
nego ostanete kao u nekom plenku. To je ključno. Jer ako padnete i s tijelom cijelim na pod, dogodit će vam se da ćete poljubiti pod. Ako ne okrenete glavu sa strane. Znači, to je bitno, da tijelo zadržite od poda na pod, mogu biti samo ruke. Znači, još jednom. Ok, i zadnji pad nam je zempo u kemi ili kotrljajući pad naprijed. To vam također može pomoći ako padnete negdje vani, da ne padnete na ručni zglob ili lakat ili rame, nego jednostavno se lijepo otkotrljate. To možete vježbati bez da se bacate iz zraka. Stavite desnu nogu savijete, lijeva je na bodu i kada se zakotrljate, lagano glavu nagnete sa strane. Glava ne ide naprijed na prsa, pa kad se zakotrljate, glava nije ravno, nego je glava sa strane. Ok? To izgleda ovako. Dlan ide ispod nogu, oslanjate se na cijelu ruku i padate kao kad smo radili joko u kemi ili pad u stranu, na otvoreni dlan i bok. Znači, još jednom. Noga je savijena, ruka ispružena ide ispod nogu, otkotrljate se i padnete na bok i otvoreni dlan. Idemo još jednom. Namjestite se, ruka ide kroz noge, glava je sa strane i dočekate se na ruku. Isto tako, ako se hoćete dići iz sjedećeg položaja ili ležećeg, isto tako se možete otkotrljati nazad, glava ide u stranu, ruke sa strane i podignete se ili ovako i ustanete. Bitno je da glavu nagnete naprijed, jer većina vas griješi, pusti glavu i bradu prema prsima i onda dođu ovako i ne znaju što će. Glavu samo lagano nagnete sa strane i noge prebacite s one strane gdje vam nije glava. Znači, ako vam je glava nagnuta na lijevu stranu, noge idu na desno. Ako vam je glava nagnuta na desno, noge idu na lijevo. I otkotrljate se nazad. Evo, vježbajte ove padove jer će vam pomoć. Meni su puno puta pomogli kad bi znala vani past. I hvala Bogu nisam nekad ništa slomila. Tako da to dobro dođe u svakom slučaju. Vidimo se u idućem judo videu i pozdravljamo.